Braćo i sestre, četvrta korizmena nedlja je uvijek takozvana radosna nedlja. Radosna nedlja. A sama riječ radost na grčkom je evangelium. Mi imamo kroatiziranu reći Evanželje, radosna vijest. I taman sad kad smo dobro zagazili u ovo sveto korizmeno vrijeme, crkva, majka crkva nam žele napomenuti neke istine, a to jest da imamo puno razloga da budemo radosti. I Prvo bi se osvrnio kratko na ovo današnje prvo čitanje knjige ljetopisa i nemamo puno prilike slušati iz knjige ljetopisa i znam da to nije najdraža knjiga nama katolicima. Mnogi ljudi preskoče tu knjigu kad čitaju Bibliju. Ali to je riječ Božja. I ova današnja riječ je posebno izabrana od crkve jer čitanja kroz korizme su, su, su pomno izabrani. Dakle, crkva je dobro razlučila šta ćemo slušati u korizmi. Jer ovo, ovo su sve ta vremena. I daje nam ovaj čit, ovo čitanje iz druge knjige ljetopisa. I ovdje zapravo imamo prvi razlog naše radosti. I čisto da znate, čuli smo sada zapravo zadnje riječi hebrejske Biblije. Naime, kad bi uzeli Bibliju koju židovi čitaju, naravno oni nemaju novi zavet kao što mi imamo, imaju, mi kažemo, stari zavjet. Oni ne vole kad mi kažemo stari zavjet, ali evo, njihova Biblija je podijeljena u tri dijela i ono što mi nazivamo stari zavjet, oni naravno imaju, to je njihova Biblija zapravo, pravo, sveto pismo, i oni imaju čak malo jedan drugačiji raspored svetih knjiga nego mi. I kad uzmete hebrejsku Bibliju, Druga knjiga ljetopisa je zadnja knjiga Kod nas je Malahija, prorok Malahija je zadnji. Ali kod njih je druga knjiga ljetopis. I ne samo da je zadnja knjiga, nego, nego, naša crkva nam je dala danas zadnje riječi hebrejske Biblije. I radi se prvo o, u ovom prvom dijelu je, je, su, su tragične stvari. Kaže ovako, svi su svećenički poglavari i narod gomilali nevjeru na nevjeru sljedeći gnusna djela krivo božačkih naroda oskvrnjući dom gospodi posvećen u Jeruzalem. I samo se naniže sve grijehe naroda. Jako loše stvari. I onda nam se govori kako je došlo progonstvo u Babilon. Kaže, spalili su božji dom, oborili. Jeruzalemski zid i sve utvrde njegove vatrom spali i tako dakle, da sve loše na loše. Dakle, hebrejska Biblija završava kao da je Bog podsjeća. Evo, pogledajte šta ste napravili. Ste krivi, krivi ste. Ali onda imamo zadnji paragraf. Ali, kaj ovako počne, ali... Prve godine Perzijskog kralja Kira, da bi se ispunili riječ gospodinu, objavljena na Jeremina usta, podiže gospodin duh Perzijskog kralja. I uglavnom, da ne čitam sve, um, jedan pogajnski kralj, evo preko noći, ne znamo zašto. Rekao im, idite doma i gradite svoj, dakle, gradite svoj hram. I zadnje, zadnje riječi Hebrejske Biblije, zadnja rečenica ovako ide. Kaže, tko je god među vama od svega njegova naroda, Bog njegov bio s pa neka ide onamo. Evo tako neka ide onamo. Drugim riječima, nada, ufanje. Ali ono što je ovdje najljepše braćo i sestre, Bog ne, di, ne, Bog ne napušta svoj narod i to je razlog naše radosti. I kako god nisko pao, kako god činio gnusna djela, a svi ih činimo svojim gresima, gospodin želi svima nama reći neka, evo idite dalje, idi onamo. Šaljem vas. Dakle, to je radost, to je, to je radosna vijest. Zato crkva želi danas vas sve podsjetiti pa čak preko vidljivog ruha ako se pitate zašto nosim rozu boju. Evo ga, neki su komentirali, malo je neobično i meni je neobično obuć, ali, ali poštujem cr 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 crkvena pravila, crkva traži danas da nosimo rozu boju koja je inače u liturgiji simbol radosti, radosti. Dakle ima nade. A u današnjem evanđelju poznato poglavlje, treće Ivanovo poglavlje i ne pretjerujem kad kažem da imamo u jednoj rečenici ne samo evanđelje, ne samo Novi Zavjet, nego ja bih rekao cijeli povijest spasenje sažetu u jednoj rečenici, zgnusnutu u jednu jedincatu rečenicu. Poznata Rečenica Ivan 3.16. U istinu, Bog je tako ljubio svijet te je dao svoga sina jedin rođenca da nijedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. O, zašto kažem da je ovo sažetak cijelog evanđelja i sveto to pismo i cijele naše vjere? Zato što jest tako. Dakle, cijela Biblija, pa i cijeli Isusov život i vazmeno tajstvo je sažeto ovdje gdje iz ljubavi prema meni i prema tebi i prema svijetu Bog je poslao svoga sina, jedino rođenca, da nitko ne propadne nego da ima život vječni. I to je razlog za radosti. Čisto jedna mala informacija. 60. godina u SAD-u evangelici, pastori, pentokostalni Znači, nekada moramo stvarno njima skidati kapu za njihov žar. Američki pentekostalci, evangelici, pa mislim da su katolici tu bili uključeni, su razmišljali o velikom evangelizacijskom potvatu. Kako evangelizirati cijelu Ameriku? Tako su oni razmišljali. Kako? Pa su rekli, ajmo, idemo tamo gdje su svi ljudi. A gdje se svi ljudi nalaze Oni su zaključili vrlo jedno na sportskim događajima. Futbol, bejsbol, košarka i tako. I, i, kako ćemo dijeliti Biblije. Ma ko će dijeliti Biblije? Trebaš imati volontere i skupo je tako. I, I, pa ajmo, ajmo barem dijeliti sažetak. Pa su zaključili da je ova rečenica, oni zajedno, kroz molitvu, da je ovo sažetak evanđelje. I umjesto da papiriće dijeli, znate šta su napravili? Oni su dogovorili da na svakoj utakmici neko će samo držati jedan znak. Znate kad kamera snima na engleskom je you know John, je yeah John, i, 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 ako danas gledate utakmice, uvijek ćete naći bejsbal, futbal, mnogo, um, košarku. Neko će uvijek držati znak JN 3.16, John Ivan 3.16. Onda neko to vidi, a šta je to? Pa ide vidjeti. Kažu da je to jedan od najvećih evangelizacijskih potvata, još uvijek traje. Da svijet, cijeli svijet zna da je Isus Krist došao za tebe i da daje život. I braćo i sese, to je razlog naše nade. Međutim, ja bi samo još malo dublje išao s ovim, jer ovo je jedan od onih prekrasnih citata koje mi nekako isčupamo iz teksta i ne vidimo što dolazi, što je bilo prije. Jer neposredno prije ove rečenice imamo vrlo jednu, jedno naj, jedno vrlo neobičnu rečenicu. Nikodem dolazi Isusu na, na, razgovor na večer kad ga niko ne vidi, Nikodem koji je bio farizej i koji je prepoznao nešto kod Isusa pa dolazi na privatne razgovore kod njega. Isus ga prima negdje u tamic čisto da, da, ga niko ne vidi i kaže Isus njemu kao što je Mojsi je podigao zmiju u pustinji, tako ima biti podignut sin čovječi da svaki koji vjeruje u njemu ima život vječni. Ja mislim da je, da je Nikodem išao doma mašući glavu. Šta je ovaj sad rekao? Okej. Okay kao što je Mojsije podigao zmiju u pustini. Pa braćo, jesu, ajmo se sajmo se vratiti na tragu. Ako Isus citira stari zavjet, ima da i mi otvorimo tu stranicu i da vidimo o čemu Isus priča. Knjiga brojeva, 19, čini mi se. Narod je u pustini. narod mrmlja. Ne samo da mrmlja, nego i narod optužuje Mojsiju da su ga izveli, da, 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 da oni ih ubije. Oni Bog. Dakle, možda jedan od najgoriji evo optužbi. I mrmljaju na onu manu koja pada s neba. I onda Jahve postane zmi, po, je poslao zmije otrovice da grizu. I ljudi su počeli umreti od tih zmija. I onda narod je došao opet. Moj da je daje recimo da stane. I Moj si je došao Bogu. Jahvi u molitvi šta će učiniti? I Bog daje tako jedan neobičan zadatak. Zmije otrovnice. I sad kaže Jahve Mojsi, ok, ajde sad uzmi, napravi jednu mjedenu zmiju, napravi jedan, jedan jednu kip, kao mjedenu zmiju, podigni je. I kogod ugleda tu mjedenu zmiju, će ozdraviti. Ja ne znam šta je prolazilo kroz Mojsi u glavu, ali ja da sam tamo bio, mojom lukom rekao, daj, gospode, može bilo što drugo, samo ne zmija. Zato što upravo zmija ih je ugrizla. Zašto bi mi je podigao zmiju? A zmija je izvor svakog zla tamo. Dakle, ovo je, ovo je, ovo je možda najjača takozvani tipologija. A tipologija znači kad je nešto učinjeno u, u starom zavijetu, najavljeno za ono. Dakle, što se ovdje događa? Ovdje se, braćo i se vidi, i želim da svi to znate danas, Božje velečanstvo, božje svemogućnost, Božja moć i Božja ljubav. Da je Mojsije pitao Jahvu, Bože, zašto baš zmija? Pa oni ću misliti da sam ja neki, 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 sadista. Oni ću misliti da sam ja neki luđa. Dakle, da gledaju zmiju koja je upravo nije ugrizla, a njihovi mili dragi su umrli od toga, neki su bolesti od toga i sada gledaju zmiju. Upravo tako kao znak za ono što će biti. Braćo i sese, to samo znači da Bog uzima i može uzeti, On to čini, ono što je naše najveće zlo i On u svoje sve mogućnosti i dobroti pretvara u dobro. I tam jedana zmija zapravo posjeća na ono što će biti, a to je i sin čovječi će biti podignut na križ. Evo ga tu ovdje, po, meni desno. I kogod povjeruje, ugleda, će vjerovati i u prvom situaciju u knjigu brojeva bili su oslobođeni od, tog, od te otrovnice, ali u ovom smislu bit će oslobođen od onoga što ga vječno upropašuje, a to je smrt. I kad gledamo njega podignuta, raspetog, čega se mi sjetimo? Kad su židovi gledali, oni su se sjetili svoga mrmljanja. Šta je dovelo do, do, naše mrmljanja, do naše nevjere i čak do krive otužbe? A kad gledam Isusa, što ja mogu vidjeti? Ja mogu tu vidjeti institucionalnu nepravednost, dakle osuđen od pravne države. Ja tu vidim i klevetu, ja tu vidim ogovaranje, ja tu vidim laž, ja to vidim izdaju, ja to vidim zatajenje. Evo, svaki grijeh koji sam ja kadar učiniti, ja vidim u raspetog Isusa. I on je podignut uzeo to na sebe da pobjedi. Zato je, braćo i sestre, ovo radosna nedlja. Imamo puno razloga da budemo sretni i radosni, zato što je on sve to uzeo na sebe, sve ono otrovno što nas zagađuje i pobjedio i on je raspeti i uskrsli. Braćo i sestre, to je poruka danas, današnje radosne nedlje, da Isus Krist pobjeđuje sve što nas ubija, a to je grijeh. Amen.